Sjedeći muški akt s knjigom nastao je 1938. kao studija za fresko oslik kupole crkve Presvetog Otkupitelja u Otavicama. Četiri predloška naknadno su instalirana u kupolu. Snažna muskulatura i kiparski oblikovano tijelo pokazuju snažan Michelangelov utjecaj. Iako oblikovan u kredi, crtež se doima slikarski. Jasna linija samo je ona konturna, a mišići su tonski sjenčani, pri čemu se ostvaruje dojam baroknog slikarskog bogatstva. Uslijed toga tijelo je izrazito voluminozno, a gradacija od svjetlog do sasvim tamnog tijelo čini plastičnim. Aktu nedostaje glava, čija naznačena brada sugerira mogući položaj. Upravo zato sva je promatračeva pažnja usmjerena na fizionomiju. Iako je lik prikazan u sjedećem položaju, tijelo nije opušteno. Desna ruka oslanja se na stepenicu i prst upire prema knjizi. Noge su prekrižene, a leđa pogurena. Pri tome su aktivirani svi mišići, a pasivnost je zamijenjena potencijalnim pokretom. Sjedište ravnoteže figure smješteno je točno na stražnici koja djeluje kao poluga za gornji i donji dio tijela. Takva labilna ravnoteža čitav prikaz čini dinamičnim.